Drvna industrija bi trebala biti perjanica, jer imamo stvarno kvalitetnu sirovinu, samo što percepcija u narodu smatram da nije pozitivna. To je žalosno, a tu je naš PR malo slab. Znači, drvna industrija bi trebala malo više poraditi na PR-u, na marketingu i odbaciti one stvari što ljudi misle da se samo sirovina propili i izreže. Nije istina. Znači, u Hrvatskoj se rade vrhunski proizvodi, kvalitativni proizvodi, sofisticirani proizvodi, što imaju kupci po cijelom svijetu. I smatram da taj dio treba malo PR-ski bolje odraditi. Uzmite jedan primjer, hrvatska drvna industrija ima 6 puta veći izvoz nego vojna industrija. A o vojnoj se lijepo priča, o drvnoj industriji nema toga, nema tih priča, a zapošljavamo preko 30.000 ljudi sa hrvatskim šumama, preko 40.000 ljudi sa obrtnicima, je to 50.000 radnika u proizvodnji. To nije malo u današnje vrijeme u Hrvatskoj. Mislim da se to drastično promijenilo u zadnjih 5 godina, jer radne snage fali svima. Znači, ko želi imati kvalitetan proizvod, taj mora imati kvalitetnog radnika. Nema sreće bez radnika koji nije sretan. Znači, poslodavac mora voditi brigu o radniku, o plaći, o svim mogućim davanjima prema radniku, da on bude zadovoljan, da ide sretan na posao i da napravi svoj proizvod dobar, da bi ga se moglo dobro plasirati i da budemo konkurentni. Ta kolega ima uvoz radne snage iz Bosne, iz Srbije, iz Ukrajine čak, ali to je u drvnoj industriji već prije jednu godinu, godinu i pol dana krenulo. Znači, mi smo tad već osjetili da nema radne snage, a pogotovo fali kvalificirane radne snage. Znači, mladi ljudi koji bi završili tu drvno tehnološku školu, srednju, fakultet, to nama fali. Pokušavamo, trudimo se, dajemo sve od sebe da bi ljudi bili zadovoljni, da bi ljudi taj posao prihvaćali. A to veže sve ostalo, znači i od plaća, od ostalih davanja i tako dalje. I nekih lijepih uvjeta za rad. Znači, nije sve ni u plaći, nego moraju biti uvjeti dobri, da se čovjek osjeća ugodno, da to bude dobro. I mislim da se može. Znači, da ko želi, može. Ali, da bi to sve napravili, vi morate imati kvalitetan proizvod, da ga dobro prodate, da ga možete prodati bilo gdje, a ne da vas kupac može stisnuti da ste ispod neke cijene jer niste kvalitativno dobri, onda više to ne možete uspjeti. Kad odete na sajam, vama treba bar 2 godine dok bi ostvarili neki posao. Ja vam mogu reći za primjer Pan Parketa. Mi smo krenuli na sajam u Šangaj 2014. godine. 2015. pomalo krenuli, evo sad radimo lijepo tamo. Morate računati, 5 godina nam je trebalo da bi se stvarno napravio neki posao u Kini. A to je realno, to bila Njemačka, Kina, Amerika. Vi morate biti prisutni, ljudi se moraju uvjeriti da niste vi samo slučajno doleteli vamo, nego da stvarno imate nešto iza sebe i da možete služiti na tom tržištu. Naravno da može. Ja odgovorno tvrdim da hrvatska drvna industrija ima dobre proizvođače, da ima dobre proizvode i da može na svim tržištima biti konkurentna. Znači, to je 100% tako, jer ako ćemo uzeti za usporedbu jednu Njemačku koja u svemu skuplja, a svuda je konkurentna. Znači, zašto mi ne bi mogli napraviti jednako to što oni naprave? Samo kvalitet proizvoda je bitan i fleksibilnost tvrtke, poštenje i vjerujem da možemo biti svuda konkurentni. Naravno da su strani investitori uvijek dobrodošli, ali pod uvjetom da se ta sirovina finalizira u Hrvatskoj, da se ne izvozi poluproizvod ili trupac, a što god ostalo da oni došli vamo, uložili, financirali i napravili proizvod, zašto nije neko dobrodošao. Ali pod krinkom da vodimo brigu o tome da ne stvorimo monopol jednog velikog da bi svi ostali onda nestali. Što smo imali u priči Agrokor, jedan veliki i na kraju svi mali seljaci su nebitni. Znači, to ne smijemo dozvoliti, ali su svi stranci dobrodošli. Pritisak. Stranci prvenstveno kupuju tvrtke koje imaju velike ugovore sa hrvatskim šumama i tvrtke koje se nisu u ovoj globalizaciji snašli, napravili sofisticirani proizvod. To su
zanimljive tvrtke, ali i tvrtke koje sada svijetom prodaju svoj proizvod, koje su kvalitetne, to strancima nije toliko zanimljivo. Pa ja smatram da za nas je jako dobro da Hrvatske šume kao partner nas prihvaćaju, da mi s njima možemo sjeti za stol i o svemu razgovarati i o svemu naći neko rješenje. I stvarno bih pohvalio upravu Hrvatskih šuma. Evo, ja sam 15 godina u tom biznisu, ne mogu se sjetiti da je bilo koja uprava bila tako naklonjena industriji, nama pomoć, jer i oni shvaćaju da je nama sad struja, na primjer, porasla u mjesec dana 50%. Da neke kompenzacijske mjere mi moramo tražiti nas i da su oni uvijek tu koji će nama uskočiti, jer nije interes da Hrvatske šume stvaraju dobit, nego interes da mi multipliciramo njihovu dobit puta 11, jer napravimo neki proizvod iz njihove sirovine.